Dobro večer, poštovani gledaoci. Na sutrašnjoj sjednici predstavničkog doma Bosne i Hercegovine trebala bi biti razmatrana tri različita prijedloga za lokalne izbore u Mostaru, kojih u ovom gradu nije bilo od 2008. godine. Već je sada izvjesno da niti jedan prijedlog neće dobiti podršku, ali tu nije kraj. Izbora u Mostaru bi ipak moglo biti. Mislim da treba pokušati napraviti dogovor između različitih predlagača onako kako to poslovnik predviđa, kada je u pitanju redovna procedura. Ako tog dogovora bude, onda treba postupiti u skladu sa tim dogovorom, a ukoliko dogovora ne bude, onda treba odlučivati o zakonima u predstavničkom domu prema redoslijedu kako su stizali u parlamentarnu proceduru. Dogovora političkih aktera po pitanju Mostara nije bilo, pa će se na sutrašnjoj sjednici naći tri prijedloga. Prvi DF-a i SDP-a, drugi SDA i SBB-a i treći Hrvatskog narodnog sabora. Izražavajući žaljenje što se nije došlo do zajedničkog prijedloga, Borjana Krišto je prezentirala prijedlog HNS-a. Prijedlog koji upravo ide na tragu implementacije odluke Ustavnog suda za grad Mostar u smislu izjednačavanja vrijednosti glasa, a to znači da smo napravili takav broj izbornih jedinica, znači sukladno broju birača i broju onih koji se biraju iz izborne jedinice. U prijedlogu SDA i SBB-a za HDZ je problematična centralna zona. Prijedlog SDA i SBB-a ja sam izanalizirala i vidjela sam i ono što mogu reći da mi je prije svega sporno u tom prijedlogu zakona je to da su oni predvidjeli jednu izbornu jedinicu u centralnu zonu, što po statutu grada Mostara sada nije ni izborno područje, znači niti izborna jedinica, i to je po meni problematično u prijedlogu. Ipak, iz HDZ-a su ostavili prostora za razgovor o uvođenju funkcija dva dogradonačelnika uz gradonačelnika, što je prijedlog Centra za mira koji je predložen i od SDP-a i DF-a i od SDA i SBB-a, a sa čime su saglasni i predstavnici srpskog naroda. Bosanske i srpske stranke tako su danas dodatno i približile stavove. Mi imamo i neke svoje prijedloge, zajedno klubovi poslanika SDS-a i SNSD-a, koji su došli od koordinacije Srba u Mostaru. I moram reći da je ovaj prijedlog koji predlažu SDA i SBB poprilično uvažava te stavove uz neke amandmane koji bi se ticali načina izbora odbornika. Nama bi ovo rješenje bilo prihvatljivo. Mislim da sva ova rješenja koja su sutra predložena, sutra neće nijedno biti usvojeno, ali da se na tragu njih, ukoliko ima političke volje, a s naše strane ima, može doći do konačnog rješenja. Ja vam kažem, mi sutra bi možda imali ruke da usvojimo neka rješenja koja su u interesu dva naroda, ali koji ne podržava treći narod, i to ne bi bilo dobro. I zato ćemo tragati za zajedničkim rješenjem koje prihvataju svi. Za ovakve dogovore HDZ je izgleda spreman. Gradonačelnik i dva dogradonačelnika nisu sporni, ali je potrebno riješiti i neka druga pitanja. Što se tiče prijedloga koji se odnosi na izbor gradonačelnika, odnosno do gradonačelnika, o takvim stvarima možemo razgovarati također na principima i za druge gradove. Ja osobno mislim da postoji prostora i vremena sada u ovom trenutku da stranke sjednu i da pomalo definiraju takve stvari pa da dođu u konačnici do zajedničkog rješenja. Komentar gospođe Krišto je upravo bio na tragu toga, dakle da mi uvijek možemo doći do ovog rješenja i da je ona, ako sam dobro shvatio, ohrabrena činjenicom da napredujemo kada je u pitanju implementacije odluke Ustavnog suda. Imamo različita još pitanja koja su vezana za Mostar, ali ono što je definitivno raspoloženje u svim strankama, odnosno sa predstavnicima svih stranaka sa kojima sam razgovarao o ovom pitanju, a HDZ je tu, da ovdje postoji prostor za dalje razgovore i da eventualno dođemo do rješenja čak i u ovom izbornom ciklusu. Na sutrašnjoj sjednici zaočekivati je da niti jedan prijedlog neće dobiti podršku dovoljnu za izmjene izbornog zakona po pitanju Mostara. Ali to ne mora da znači i da izbora u Mostaru neće biti. Ukoliko bude dogovora, Mostarci bi ove godine ipak mogli na izbore. Vremena da se Mostar riješi ima, jer ne mora on biti riješen do 4. maja, može i tokom maja i u prelaznim i završnim odredbama da se odredi da će izbori u Mostaru biti održani zajedno sa lokalnim izborima. Ako se napravi neka vrsta dogovora, može i izborno povjerenstvo
prolongirati ili parlament može napraviti jednu izmjenu izbornog zakona da ukoliko se dođe do određenog rješenja za izborni zakon, a da bi sve ukazivalo na to da bi se izbori mogli održati, može postojati jedna, kako bi rekla, privremena odredba koja bi dala nekakvu mogućnost da ono što se dogovori da se zapravo implementira i da se izbori za grad Mostar održe. Dakle, još uvijek postoji prostor za rješenje mostarskog pitanja. Mostarski principi na koncu su odbranjeni. Mostarska javnost sada može biti zadovoljna, jer grad definitivno neće biti podijeljen i ostaće jedinstven. Svi prijedlozi čini se idu ka istom cilju, a u narednom će periodu biti potrebno dosta političke mudrosti da se dođe do zajedničkog, kako bi građani Mostara na demokratski način konačno mogli izabrati vlast koja će ih predstavljati.